Škola stranih jezika Žiger je privatna škola s 26 godina uspješnog rada u poduci stranih jezika. Sve većem broju polaznika ova škola nudi nedvojbeno atraktivan program obrazovanja kojeg su tijekom rada ove obrazovne ustanove prepoznali mnogi polaznici, bez obzira da li se radilo o početnicima ili pak o onima koji su htjeli usavršiti svoje već postojeće znanje određenog jezika. Poznata je i činjenica kako je znanje stranog jezika svakako potrebno, te kako se onima koji se služe s jednim ili više stranih jezika otvaraju brojne nove mogućnosti podizanja kompetentnosti u uvjetima suvremenog poslovanja, ali i jednako tako omogućuje uvid i služenje stručnom literaturom, olakšava pristup informacijama na internetu, a i veća je mogućnost upoznavanja kultura drugih naroda kroz formalne ili neformalne razgovore. Mi na putu do tog cilja možemo pomoći. Škola u kojoj je učenje zadovoljstvo, nastavnici su nasmijani i motivirani, a polaznici sretni. Sretni su zato jer im se u potpunosti posvećujemo, stručni smo i orijentirani prema cilju. Naš cilj je da se na putu prema znanju i kompetentnosti polaznik osjeća ugodno, da s veseljem sjeda u naše klupe, stvara nova prijateljstva unutar škole, a zahvaljujući osjetnom napretku i nova poznanstva van škole, van grada i van Hrvatske. Kako to postižemo? Mišljenje naših polaznika nam je najbitnije. Konstantnim razgovorima i kroz ankete uvijek saznajemo što naše polaznike veseli i što im je bitno. Kontinuirano se educiramo na međunarodnim i domaćim usavršavanjima, kvalitetu dokazujemo kroz inspekcije, koristimo najmodernije i najpopularnije udžbenike koji postižu najbolje rezultate, modernu tehnologiju u razredu, iznimno puno razgovora, a učionice prilagođavamo željama polaznika. Uz postojeći program ponuđenih stranih jezika, a koji će u doglednoj budućnosti biti dodatno obogaćen, zainteresirani također mogu mnogo naučiti kada je u pitanju javni nastup pred auditorijem u sklopu nastavnog programa javnog govorništva. Dodatak i onako bogatom programu jezika je i hrvatski jezik za strance, koji je, prema riječima ravnatelja, naišao na popriličan interes inozemnih polaznika. Jedna od brojnih kvaliteta ove škole je svakako i nastavni kadar, kojeg čine mladi profesori, koje karakterizira moderan pristup nastavi i polaznicima, kao i vlastita konstantna usavršavanja. Također, još jedan dokaz kvalitete škole stranih jezika Žiger su i brojna priznanja, kao što je znak hrvatska kvaliteta, ali i dugogodišnje članstvo u Equalsu. Osim Equalsa posjedujemo i markicu Hrvatska kvaliteta. To je nova shema pod okriljem Hrvatske gospodarske komore i zajednice za strane jezike. Shema je slična Equalsovoj shemi, također bazira se na strogim inspekcijama u kojima se gledaju programi, nastava i poslovanje škole. I sami su predavači svakako zadovoljni atmosferom koja vlada u ovoj ustanovi. Ja sam već ovdje 3. godinu, jako sam zadovoljna, zato jer radim s polaznicima koji su jako zainteresirani. Pristup svom drugom nastavnom materijalu je raznolik, naš ravnatelj nam pomaže uvijek kada trebamo, tako da evo ga, jedna radna, ugodna atmosfera. Malene su grupe što vrlo vjerojatno omogućuje kvalitetniju edukaciju. Da, to sigurno. Evo, moje francuske grupe su, kao što vidite, 5, 6, to je onako neki maksimum, tako da dobro upoznam svoje polaznike i možemo raditi na onome što njima zaista treba. Ova konkretna grupa radi se o omladinskom stupnju talijanskog jezika. Oni su na stupnju A21, znači već nekoliko godina su ovdje i uče. Grupa je mala, sastoji se od 4 polaznice. One su vrlo motivirane, rado dolaze, rado uče i mislim da su zadovoljne s nastavom koju ovdje dobivaju. Atmosfera je radna, ali je i ugodna. Da, radna, ali i ugodna, naravno uvijek tako. U višestrukom zadovoljstvu nedvojbeno uživaju sami polaznici, koji kroz zabavu, druženje i opuštenu atmosferu nauče toliko potreban strani jezik. Pa sviđa mi se ovaj način rada, sviđa mi se kad nas nije puno u grupi, jer možemo produktivnije raditi. Puno sam naučila neke nove riječi i konstrukcije rečenica. Pojedini su polaznici u toliko mjeri zadovoljni načinom i pristupom u radu da uče već 3. jezik. Jako sam zadovoljan s obzirom da sam već 17 godina, tu mislim da to nešto govori o zadovoljstvu školom. 17 godina, to znači koliko jezika? 3 jezika. 3 jezika do sad, znači talijanski, francuski, a sad sam na španjolskom 3. godinu za redom. Kako je pala odluka na ta 3 jezika i zbog čega? Pa, talijanski mi na početku zanimao, bio mi interesantan, da sam krenuo s njim, poslije toga francuski je došao, recimo isto kao romanski jezik, nekako logična odluka, isto tako i španjolski sada. I hoćete li stati na tome ili imate u vidu 4. jezik?
Pa, za sad ne razmišljam koji bi mogao biti 4. jezika, ali ne namjeravam završiti u svakom slučaju. Uz brojne pogodnosti, škola stranih jezika Žiger može se pohvaliti i izvornom govornicom engleskog jezika Amandine Jojić, koja je, zahvaljujući dečku Varaždincu iz Washingtona, preselila u Varaždin, u kojem radi upravo u ovoj školi. Škola također nudi nastavu odabranog jezika i za predškolsku djecu, što je svakako odličan početak za što bolje kasnije usavršavanje. Individualan i komunikativan pristup, opuštena atmosfera te stručnost u poduci jezika samo su neke od kvaliteta škole stranih jezika Žiger, koje su prepoznali brojni polaznici, ali i oni koji će to tek postati, jer sve je istinitija, stara narodna. Onoliko vrijediš koliko jezika poznaješ.